A građani Rijeke pozivaju se i na donaciju namještaja koji im više ne treba i tako sudjeluju u opremanju životnih prostora žena žrtava nasilja. Radi se naime o projektu Work is the key, a svi koji žele sudjelovati mogu dopremiti namještaj na adresu Riječke razvojne agencije Pori, na adresu Lužine 7.1 svakim radnim danom od 15 pa sve do 17 sati. Mi se jutros nalazimo ovdje na Riječkom korzu gdje se danas održava i festival tehničke kulture. Iza mene vidite ovaj šator koji se podiže, tu će biti razne aktivnosti, a što će se biti i ne samo u šatoru, već i duž cijelog korza, zna Kazimir Mihić iz Zajednice tehničke kulture Rijeka, kojem želim dobro jutro. Dobro jutro. Riječ je sigurno o najvećem događaju u tehničkoj kulturi za nas iz područja zajednice, gdje se na ovom prostoru Riječkog korza prezentira stvaralaštvo 60 članica zajednice i zajedno sa njima formirat će se u samom šatoru radionice, znači negdje oko 25 radionica, gdje će svako zainteresiran moć steći nekakva osnovna znanja, uvid u obradu materijala, da je neovisno da li je to modelarstvo, maketarstvo, elektrotehnika ili upoznati nekakve aktivnosti s područja astronomije, fotografije, kino i tako dalje. Ovdje su učenici, dakle, osnovnih i srednjih škola, mogu sudjelovati svi? Tako je, mogu sudjelovati svi, uglavnom to je sve pripremljeno za učenike osnovnih i srednjih škola. Ove godine imamo prvi put goste iz Zagreba, Pule, Splita i Osijeka, tako da te aktivnosti će biti ove godine još bogatije, a sigurno da mentori su pripremili baš i posebne radove koji će se za tu priliku moći odraditi za cirka sat vremena, pola sata. Dakle, od 10 do 17 sati danas na korzu. 17 sati na Riječkom korzu. Tu će se još postaviti piste za automodelare, pultovi, formirat će se same te radionice, tako da očekujemo kao i ranijih godina negdje 5-6 tisuća ljudi da će proći kroz cijelu tu manifestaciju. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Evo, svi ljubitelji tehničke kulture dođite dakle na korzu od 10 do 17 sati. Od nas za sada toliko, za jedno sat vremena, možda malo više, pozdravit ćemo vas iz Punta.